Postoje ljudi koje povijest pamti po spomenicima, po ulicama koje nose njihova imena, po udžbenicima, a postoje ljudi koje povijest pamti po praznini, po tišini, po grobu kojeg nema. Andrija Hebrang stariji bio je jedan od utemeljitelja moderne Hrvatske, bio je partizanski vođa, državnik, čovjek koji je stvorio ZAVNOH i postavio temelje hrvatske državnosti unutar Jugoslavije. Bio je u jednom trenutku drugi najmoćniji čovjek u državi, a onda je 1948. jednostavno izbrisan, njegovo ime postalo je šapat. Njegova obitelj je uništena, a njegovo tijelo, ono je postalo najveća državna tajna Titove Jugoslavije. Da bismo razumjeli tko je ubio Andriju Hebranda, prvo moramo razumjeti zašto je morao umrijeti. Ovo nije priča o kriminalu. Ovo je priča o politici, o sudaru dvaju ega, dviju vizija i jednoj smrtonosnoj ljubomori. Andrija Hebrang nije bio običan komunistički aparatčik koji slijepo sluša naredbe iz Beograda. Bio je karizmatičan vođa s ogromnim autoritetom u narodu. Tijekom Drugog svjetskog rata, dok se Tito skriva po bosanskim pećinama, Hebrang je u Hrvatskoj gradio nešto jedinstveno. Gradio je državu. Pod njegovim vodstvom, Hrvatska je imala vlastitu vojsku, vlastiti parlament, ZAVNOH, vlastite škole i novine. Ponašao se kao suveren vladar. Nije pitao Tita za svaku sitnicu. I tu leži korijen sukoba. Hebrangova vizija Jugoslavije bila je federacija ravnopravnih država. Vjerovao je da Hrvatska mora imati svoje granice, uključujući Srijem i Boku Kotorsku, i svoju ekonomsku samostalnost. Nije želio da Zagreb bude samo provincija kojom se upravlja iz Beograda. S druge strane, Josip Broz Tito i njegova desna ruka, Aleksandar Ranković, šef svemoćne UDBE, imali su drugu viziju. Oni su željeli centraliziranu moć. Željeli su poslušnost. Titu su smetali ljudi koji su imali vlastitu bazu moći, a Hebrang je bio previše jak. Bio je previše hrvatski nastrojen za ukus novih vladara u Beogradu. Već 1944. Tito ga je smijenio s čela Hrvatske i povukao u Beograd na mjesto ministra industrije. Bila je to klasična taktika, drži prijatelje blizu, a neprijatelje još bliže. Mislili su da će ga u Beogradu, daleko od njegove baze, lakše kontrolirati. Prevarili su se. Hebrang nije šutio. Kritizirao je ekonomske planove koji su iscrpljivali Hrvatsku. Sukobljavao se s Edvardom Kardeljem i Milovanom Đilasom. Postao je trn u oku. Ali u totalitarnom režimu ne možete samo otpustiti ministra jer se ne slažete s njim. Morate ga uništiti. Morate ga pretvoriti u neprijatelja naroda. Prilika za konačni obračun ukazala se 1948. godine. Bila je to najopasnija godina u povijesti Jugoslavije. Godina raskola. Tito je rekao ne Staljinu. Sovjetski savez je prijetio invazijom. U Jugoslaviji je zavladala paranoja. Svatko je mogao biti ruski špijun. Svatko tko nije bio 100% uz Tita bio je sumnjiv. I tada iz Moskve stiže pismo. Staljin u svojim napadima na Tita spominje Andriju Hebranda kao jedinog zdravog elementa u jugoslavenskom vodstvu. Je li Staljin to napisao namjerno da uništi Hebranda, znajući kako će Tito reagirati? Ili je stvarno vjerovao da je Hebrang njegov čovjek? To možda nikada nećemo saznati. Ali za Tita i Rankovića to pismo je bilo kao dar s neba. Dobili su savršen izgovor. Mogli su optužiti Hebranda da je sovjetski agent, da je izdajnik, da planira puč kako bi doveo Ruse na vlast. Bila je to laž, ali u atmosferi straha od sovjetskih tenkova, bila je to laž u koju je bilo lako povjerovati. Scena je postavljena. U ožujku 1948. mreža se počela stezati. Hebrang je osjetio da se nešto događa. Njegovi telefoni su prisluškivani. Njegovi prijatelji su ga počeli izbjegavati. Zrak oko njega postao je rijedak. Ranković je pripremio dosje. Nije se radilo samo o optužbama za suradnju sa Staljinom. Izvukli su staru, mračnu priču iz rata. Tvrdili su da je Hebrang, kada su ga ustaše uhitile 1942. u zatvoru potpisao suradnju s ustaškom policijom kako bi spasio glavu. Tvrdili su da je on zapravo dvostruki špijun, ustaški i sovjetski. Bila je to monstruozna konstrukcija, dizajnirana da mu uništi ne samo život, već i ugled heroja. 7. svibnja 1948. telefon je zazvonio u Hebrangovom stanu u Beogradu. Glas s druge strane bio je hladan i služben. Pozvan je na sastanak. Hebrang je poljubio svoju suprugu Olgu i djecu. Vjerojatno je znao da se neće vratiti. Ušao je u crnu limuzinu koja ga je čekala ispred zgrade. Limuzina nije krenula prema zgradi vlade.
Krenula je prema periferiji, prema zgradi koju su svi u Beogradu zaobilazili u širokom luku. Krenula je prema Glavnjači, zatvoru iz kojeg se ne izlazi. Vrata su se zatvorila za njim. Andrija Hebrang, ministar, heroj, otac, prestao je postojati kao slobodan čovjek. Postao je samo broj. Postao je objekt obrade. Počela je njegova posljednja bitka. Bitka u kojoj nije imao šanse pobijediti, jer je njegov sudac, tužitelj i krvnik bio jedan te isti čovjek. U sljedećem dijelu ulazimo u mračne ćelije Glavnjače. Otkrit ćemo kako je UDBA montirala proces stoljeća, kako su lomili Hebranga ne samo fizički, već i psihički, tražeći od njega da prizna laži koje bi Titu dale legitimitet da uništi svaku opoziciju. I vidjet ćemo zašto Hebrang, unatoč svemu, nikada nije potpisao ono što su tražili. Glavnjača, to ime je u Beogradu izazivalo drhtavicu. Nije to bio običan zatvor. Bila je to tvornica laži. Kada je Andrija Hebrang doveden tamo u svibnju 1948. nije tretiran kao bivši ministar, niti kao heroj rata. Tretiran je gore od životinje. Oduzeli su mu ime. Postao je samo onaj. Cilj njegovih tamničara nije bio saznati istinu. Istina ih nije zanimala. Njihov cilj bio je slomiti ga. Trebalo im je priznanje. I to ne bilo kakvo priznanje. Trebao im je papir na kojem Hebrang potpisuje da je izdajnik, špijun i neprijatelj naroda. Zašto im je to bilo toliko važno? Zašto ga nisu jednostavno ubili odmah? Zato što je Tito trebao predstavu. Sukob sa Staljinom bio je na vrhuncu. Titu je trebao veliki javni proces, show trial po uzoru na one u Moskvi, na kojem će Hebrang pred kamerama i novinarima priznati da je radio za Ruse. To bi Titu dalo legitimitet. Mogao bi reći, vidite, imao sam pravo. Sovjeti nas pokušavaju uništiti iznutra. Hebrang je trebao biti žrtveno janje koje će oprati Titovu savjest. Glavni arhitekt te torture bio je Milorad Milatović, pukovnik UDBE, čovjek kojeg je Ranković osobno zadužio za slučaj Hebrang. Milatović je bio majstor psihološke torture. Znao je da je Hebrang tvrdorah. Čovjek koji je preživio ustaške zatvore i logore neće se slomiti zbog par šamara. Zato su koristili druge metode. Nesanicu, glad, zimu i najgore od svega, lažne vijesti o njegovoj obitelji. Dok je Hebrang sjedio u hladnoj ćeliji, UDBA je krenula u lov na one koje je volio. Njegova supruga Olga Hebrang također je uhićena. Bila je majka 3 male djece. Odveli su je, a djecu su bacili na ulicu, da bi ih kasnije preuzela rodbina, a neka su završila u domovima pod lažnim imenima. Olgu su u zatvoru mučili na najstrašnije načine. Tjerali su je da svjedoči protiv muža. Rekli su joj da ga je on izdao. Rekli su mužu da ga je ona izdala. Bila je to igra slamanja duha kroz uništavanje ljubavi. Konstrukcija optužnice bila je monstruozna. UDBA je isplela mrežu laži, koja je povezivala nespojivo. Prva laž. Hebrang je ustaški špijun. Tvrdili su da je 1942. dok je bio u ustaškom zatvoru u Staroj Gradiški, potpisao suradnju s ustaškom službom UNS kako bi spasio život. Da je cinkao partizane. To je bila laž, koja je trebala uništiti njegov ugled heroja. Druga laž, Hebrang je sovjetski špijun. Tvrdili su da ga je NKVD, sovjetska tajna služba, regrutirao odmah nakon rata i da je po njihovom nalogu sabotirao jugoslavensku ekonomiju i pripremao teren za sovjetsku invaziju. Da bi dokazali te laži, UDBA je trebala svjedoke. I našli su ih. U zatvorima su pronašli bivše ustaše, ljude koji su čekali smrtnu kaznu. Ponudili su im život u zamjenu za potpis. Potpiši da je Hebrang radio za vas i nećemo te strijeljati. Mnogi su potpisali. Tko ne bi? Tako je stvorena papirnata istina. Hrpa izjava ljudi koji su bili spremni reći bilo što da prežive još jedan dan, ali imali su jedan problem. Glavni glumac nije htio igrati svoju ulogu. Andrija Hebrang je odbijao priznati. Mjeseci su prolazili, ispitivanja su trajala po 20 sati. Milatović je bjesnio. Pokušavali su ga slomiti ucjenama, prijetnjama, batinama. Ali Hebrang je šutio ili je odbijao optužbe. Znao je što mu se sprema. Znao je da, ako potpiše, potpisuje smrtnu presudu ne samo sebi, već i časti svoje obitelji i Hrvatske. Njegov otpor u toj ćeliji bio je njegova posljednja politička bitka. Situacija za Tita i Rankovića postajala je komplicirana. Planirali su suđenje za jesen 1948. Ali kako organizirati javno suđenje ako optuženik ustane i pred stranim novinarima vikne: sve je laž, Tito je zločinac? To bi bila katastrofa. Hebrang je bio previše inteligentan, previše artikuliran i previše hrabar.
Postao je opasniji u zatvoru nego što je bio na slobodi. Režim se našao u pat poziciji. Imali su dokaze, ali nisu imali priznanje. Imali su zatvorenika, ali ga nisu mogli pokazati javnosti. Što učiniti s čovjekom kojeg ne možete slomiti, a ne smijete ga pustiti? Do proljeća 1949. postalo je jasno da suđenja neće biti. Hebrang neće popustiti, a dok je on živ, on je prijetnja. U mračnim hodnicima UDBE donesena je nova odluka. Ako ne može poslužiti kao primjer na sudu, poslužit će kao primjer u tišini. Scenarij je promijenjen. Više nije bio potreban javni tužitelj. Sada je bio potreban samo krvnik. U sljedećem dijelu ulazimo u posljednju noć Andrije Hebranda. Rekonstruirat ćemo, na temelju rijetkih svjedočanstava i forenzičkih analiza, što se stvarno dogodilo u toj ćeliji. Službena verzija kaže da se objesio o radijator. Ali tko se može objesiti u ćeliji gdje nema ni remena ni užeta? I zašto su svi koji su znali istinu o toj noći kasnije misteriozno ušutkani? Otkrivamo anatomiju državnog ubojstva. 11. lipnja 1949. Točno godinu dana i mjesec dana nakon uhićenja. U tom trenutku Andrija Hebrang više nije bio čovjek. Bio je kostur. Mjeseci torture, gladi i izolacije učinili su svoje na njegovom tijelu, ali njegov um je ostao netaknut. I to je bio problem. Ranković i Milatović su shvatili da su izgubili igru, ne mogu ga slomiti. Ne mogu ga izvesti pred sud. Ako ga ubiju, postaće mučenik. Ako ga puste, postaće vođa oporbe. Postojao je samo jedan izlaz. On mora umrijeti, a smrt mora izgledati kao priznanje krivnje. Mora izgledati kao kukavičluk. Mora izgledati kao samoubojstvo. Službena verzija, ona koja je desetljećima stajala u arhivima UDBE, glasi ovako. Zatvorenik Andrija Hebrang iskoristio je trenutak nepažnje stražara, skinuo remen sa hlača, zavezao ga za radijator i objesio se. Ta rečenica zvuči logično, dok je ne počnete analizirati. A kada je počnete analizirati, ona se raspada u prah. Prvo, remen. U zatvorima poput Glavnjače, pogotovo za zatvorenike visokog profila, oduzima se sve. Vezice za cipele, remenje, sve čime bi se mogli ozlijediti. Ideja da je Hebrang, najčuvaniji zatvorenik u Jugoslaviji, godinu dana sjedio u ćeliji s remenom na hlačama je apsurdna. Stražari su ga provjeravali svakih nekoliko minuta kroz špijunku. Drugo, radijator. Ćelije u Glavnjači imale su radijatore za parno grijanje, ali oni su bili niski. Da bi se odrastao čovjek objesio o radijator visok jedva metar, mora to učiniti klečeći ili ležeći uz nevjerojatnu snagu volje da se uguši. Ali obdukcijski nalazi, oni koji su naknadno rekonstruirani ili procurili, nisu spominjali karakteristične ozljede vrata koje nastaju kod takvog vješanja. Treće, i najvažnije, motiv. Hebrang je izdržao najgore, prošao je pakao. Nije potpisao kada su mu prijetili smrću obitelji. Zašto bi se ubio sada, kada je znao da je svojim otporom pobijedio svoje mučitelje? Samoubojstvo bi značilo da priznaje poraz, da priznaje krivnju. To nije bio stil Andrije Hebranda. Što se onda dogodilo te noći? Povjesničari i istražitelji, slažući mozaik od izjava pokajnika i fragmenata dokumenata, došli su do puno mračnijeg scenarija. Te noći u ćeliju nije ušao stražar koji je zaspao. Ušla je ekipa za likvidaciju. Naredba je stigla s vrha, od Rankovića, a vjerojatno uz Titovo kimanje glavom. Hebrang nije obješen, on je zadavljen ili pretučen do smrti, a onda je inscenirano vješanje. Postoje svjedočanstva da je Milorad Milatović, šef istrage, osobno došao u ćeliju te noći, da je došlo do svađe, da je Hebrang možda pljunuo u lice svojim krvnicima. Nasilna smrt bila je jedini način da ga ušutkaju. Nakon što je srce prestalo kucati, režim je morao odraditi prljavi posao čišćenja. Tijelo je umotano u deku. Pod okriljem noći izneseno je iz Glavnjače. Nije bilo mrtvozornika, nije bilo sprovoda. Cilj nije bio samo sakriti uzrok smrti. Cilj je bio sakriti samo postojanje Andrije Hebranda. Sutradan službenici UDBE otišli su u ćeliju Olge Hebrang. Rekli su joj, tvoj muž se objesio, priznao je da je izdajnik, ostavio te samu. Bila je to posljednja, najokrutnija laž. Htjeli su da ona živi s uvjerenjem da je on bio kriv. Olga je provela sljedećih 12 godina u zatvoru, u samici, ne znajući istinu, ali odbijajući vjerovati u laži.
Djeca su rasla bez oba roditelja, noseći žig djece narodnog neprijatelja. Režim je mislio da je riješio problem. Objavili su kratku vijest u novinama. Narodni neprijatelj Andrija Hebrang izvršio samoubojstvo u zatvoru. I to je bilo to. Tišina. Zabranjeno je bilo spominjati njegovo ime. Izbrisali su ga iz knjiga povijesti. Izbrisali su ga s fotografija na kojima je stajao uz Tita. Postao je duh. Ali tijelo je fizički dokaz. Dok god postoji tijelo, postoji i zločin. Zato su morali učiniti da i tijelo nestane. I tu dolazimo do najvećeg misterija, onog koji traje do današnjeg dana. Gdje je završio Andrija Hebrang? Postoji jeziva teorija, potkrijepljena nekim iskazima, da je njegovo tijelo uništeno u živom vapnu. Da je bačeno u neoznačenu jamu negdje na periferiji Beograda, možda na današnjem Novom groblju ili negdje uz Dunav. Druga teorija kaže da je zabetoniran u temelje neke zgrade. UDBA je bila temeljita. Nisu htjeli da postoji mjesto hodočašća. Nisu htjeli da postoji grob na koji bi netko mogao staviti cvijet. Smrt Andrije Hebranda označila je kraj jedne ere. Bio je to kraj nade da će Hrvatska unutar Jugoslavije imati bilo kakvu stvarnu samostalnost. Bio je to trijumf beogradskog centralizma i staljinističkih metoda, ironično, u trenutku kada se Jugoslavija borila protiv Staljina. Tito je pobjedio, njegov rival je bio mrtav, ali tajna koju je stvorio, ta tajna je postala otrov koji je polako nagrizao temelje države koju je gradio, jer država koja mora ubijati svoje utemeljitelje i skrivati njihova tijela ne može preživjeti. U posljednjem dijelu pratit ćemo potragu obitelji Hebrang. Potragu sina Andrije Hebranda mlađeg, koji je desetljećima pokušavao probiti zid šutnje. Istražit ćemo zašto, čak i nakon pada komunizma, čak i u demokratskoj Hrvatskoj, arhivi u Beogradu ostaju zatvoreni, a grob Andrije Hebranda ostaje neotkriven. Je li moguće da i danas, 70 godina kasnije, postoje ljudi koji se boje mrtvog Andrije Hebranda? Ubojstvo tijela bilo je samo pola posla. Druga polovica bila je ubojstvo sjećanja. Nakon one mračne noći u Glavnjači, režim Josipa Broza Tita učinio je sve da izbriše Andriju Hebranda iz povijesti. Njegovo ime je izrezano iz enciklopedija. Njegovo lice je retuširano s ratnih fotografija. Spomenuti ga u javnosti značilo je riskirati zatvor. Postao je neosoba. Najveću cijenu platila je njegova obitelj. Supruga Olga provela je 12 godina u najgorim zatvorima, odbijajući priznati laži o svom mužu. Djeca su odrastala s žigom izdajnika. Ali u toj tami, sin, Andrija Hebrang mlađi, donio je odluku. Posvetio je svoj život jednoj misiji, spravati ljagu s imena svog oca i, što je najvažnije, pronaći njegove kosti. Godine su prolazile. Jugoslavija se raspala. Komunizam je pao. Godine 1992. u slobodnoj Hrvatskoj dogodila se povijesna rehabilitacija. Hrvatski sabor donio je deklaraciju, kojom je osudio uhićenje i ubojstvo Andrije Hebranda starijeg, proglasivši ga nevinom žrtvom komunističkog režima. Politički, istina je pobjedila. Laž o ustaškom i sovjetskom špijunu konačno je mrtva. Ali fizički, misterij je ostao. Nakon pada režima, arhivi su se djelomično otvorili. Istraživači i obitelj su pohrlili u Beograd tražeći odgovor na pitanje gdje je, ali dočekao ih je zid šutnje. Arhivi UDBE i KOS-a u Beogradu su pročišćeni. Ključni dokumenti su nestali. Svjedoci, stari udbaši koji su još bili živi, ili su šutjeli ili su lagali. Zašto? Čega se boje nakon 70 godina? Odgovor je jednostavan i stravičan. Boje se forenzike. Ako se tijelo pronađe, moderna znanost može utvrditi uzrok smrti. Ako se na kostima nađu tragovi lomova, udaraca ili metka, priča o samoubojstvu vješanjem pada u vodu. Tijelo je dokaz zločina koji ne zastarijeva. Zato grob mora ostati tajan. Postoje indicije. Neki tragovi vode prema beogradskom Novom groblju, gdje su tijela ubijenih političkih protivnika bacana u jame s živim vapnom kako bi se uništio svaki trag DNK. Drugi tragovi vode prema temeljima zgrada koje su građene u to vrijeme. UDBA je bila majstor u skrivanju svojih grijeha. Oni nisu samo ubijali ljude, oni su ih anulirali. Andrija Hebrang stariji danas je heroj u Hrvatskoj, ali on je heroj bez počivališta. Njegova sudbina je simbol sudbine tisuća Hrvata koji su nestali u vihorima 20. stoljeća, žrtava sustava koji nije trpio drugačije mišljenje. Njegova priča nas uči da politika nije samo borba ideja. To je, u svojoj najmračnijoj formi, borba za fizičko preživljavanje.
Hebrang je izgubio život jer je vjerovao da Hrvatska ima pravo na svoj glas, na svoj novčanik, na svoju granicu. Ono što je on zagovarao 1944. i zbog čega je ubijen 1949. ostvarilo se 1991. U tom smislu on je pobjedio. Njegova vizija je preživjela njegove ubojice. Tito ima mauzolej, Ranković ima grob, ali Andrija Hebrang ima samo sjećanje i možda je to na kraju jače. Jer grob se može srušiti, ali istina koja se prenosi s generacije na generaciju, ona je neuništiva. Ipak, pitanje ostaje i ono nas mora proganjati. U arhivima u Beogradu, u nekoj prašnjavoj ladici, sigurno postoji papir, postoji karta, postoji ime čovjeka koji je vozio Leš te noći. Netko zna. Što vi mislite? Hoćemo li ikada saznati gdje počiva Andrija Hebrang? I treba li Hrvatska uvjetovati političke odnose sa Srbijom potpunim otvaranjem arhiva UDBE kako bi se ovaj i slični misteriji konačno riješili? Ostavite svoje mišljenje u komentarima, jer dok god ne nađemo tijelo, ovaj dosje ostaje otvoren.